Slavonskoj smo večeri u Lincu, prekrasno je ovdje večera Slavonija u pola Linca, razgovaramo sa
predsednikom organizacijskog ovdje odbora KUDA Tkanica Linz. Gospodine Žarko Banović, rekli ste u uvodnom govoru da vam je srce puno, da je Linz puno čekao, da su Slavonci ovdje oduševljeni puno od ove korone, čekali ovakvu jednu zabavu i evo, sretni ste, dočekali ste i taj dan. Ovako, prije svega, hvaljen Isus i Marija, pozdravljam sve slušatelje, gledatelje Kroativa, pozdravljam Kroatiju, zahvaljujem se što je došao, podržao ovu zabavu. Da, srce mi je puno i što da kažem, sav umor, sav trud, sva borba protiv korone, uspjeli smo KUD održati, napravili smo našu tradicionalnu četvrtu zabavu i evo, moja pozadina sve govori, ulaznice su rasprodane za neka tri dana, što je dokaz jedne vrhunske organizacije, vrhunske zabave i ja se zahvaljujem svima, jednostavno ovo je savršeno, srce će mi i opet biti puno i što da kažem, ovo je savršeno. Morat ćete izgleda tražiti mjesto u Lincu i veću dvoranu. Pa nama je ideja bila nešto veća dvorana, ali ove su zabave naše humanitarnog karaktera i sav zarada, sve odlazi u humanitarne svrhe, u pomoć KUD-u, u pomoć nekim siromašnim obiteljima i jednostavno teško je naći veću dvoranu. Zarada bi bila nešto veća, nešto više bi novaca bilo, ali to je puno više truda i više posla. A mi smo zadovoljni kad je dvorana puna, naše srce igra za Slavoniju, za sve Slavonce, diljem svijeta, za Austriju, za Linz, za Gornju Austriju, za Beč i jednostavno to smo mi Slavonci, naša duša je prevelika. Ovo je četvrta zabava po redu, mlad KUD, ali danas u večerašnjoj ovoj koreografiji koja je pripremljena vidimo da tu ima i glave i repa, da tu je krasna pjesma, krasna koreografija. Komu treba zahvaliti za takvu sjajnu izvedbu? Pa evo, mi smo relativno mlad KUD i imamo nošnje, imali smo sreću, imamo voditelja našeg Don Nikolo koji je svećenik u Austriji župi u Kremsu, imamo našu prekrasnu Dijanu koja to savršeno sve korigira, vodi. Zahvalan sam i velečasnom i folklorašima, plesačicama, plesačima, roditeljima, sponzorima naše KUD-a, svima sam jednostavno, svi smo mi jedno i ovo je mala sredina u kojoj mi dišemo i uspješno plivamo i Bogu hvala na tome. Župnik, ujedno i voditelj KUD-a, je istaknuo da je vaša glavna potka, vaš glavni moto da sklonite djecu s ulice, da dođu u KUD, to ste danas uspjeli. Tako je, naš Don Nikola, kako mi od Miljaka zovemo Don Ferdo, je imao moto svoj, to jest imamo ga sad svi, jedan više na folkloru, jedan manje na ulici. Mi radimo na tome da djeca rođena u Austriji koja su porijekom iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, sačuvaju, upoznaju našu hrvatsku kulturu, preferiramo u našem KUD-u Slavoniju. Naravno, mi smo, kako se našu, kod nas Slavoni kaže, mi smo Šokci iz Inata. To je naš ponos, taj prkos slavonski i jednostavno čuvamo našu tradiciju, ne damo, bolje da umre selo nego običaj. Da ste na pravom putu pokazuje to, kažem još jednom, sjajna izvedba, koreografija koju, kako je i voditelj spomenuo, pleše i pjeva Lado, a vi idete tim stopama, doista nešto ohrabrujuće. Što će KUD Tkanica u budućnosti raditi? Ovako, naš prag i naša ljestva je jako visoko podignuta. Našu koreografiju igra Ivan Goran Kovačić i Lado. I KUD Tkanica iz Linca, relativno mladi KUD koji ima 20 plesačica i plesača, mi izvodimo tu koreografiju i mi smo ponosni na svakom pljesku kojeg dobijemo, na svakoj minuti, na svakom pogledu prema našoj koreografiji. Naše srce tuče za Slavoniju i za našu Posavinu. Evo, dobro ste to spomenuli, ovdje nisu samo Slavonci, ovdje su ljudi iz Bosanske Posavine, iz cijele Bosne i Hercegovine. To je još jedan dokaz da su Hrvati u Austriji željni ovakvih zabava, željni ovakvog kulturnog izvičaja gdje se njeguje tradicija, kultura, folklor. Kako ste vi preživjeli ovo vrijeme korone onda? Pa vrijeme korone je bilo turbulentno. Mijenjali smo sale često, nisu imali probe, godinu dana nisu imali probe. Imali smo sreću, imali smo jedan nastup
na Šokačkom sjelu u Županji prošle godine. To je bio zadnji nastup pred koronu. I iznimno mi je čast što večeras na našoj četvrtoj slavonskoj večeri su došli ljudi iz Hanovera, to je nekih 800 km, ljudi iz Ciriha, iz Lincena, Feklebruka, iz okolnih gradova, ljudi koji nisu posjećivali našu slavonsku večer, a to je znak da dobar glas daleko se čuje. Tako je naša slavonska večer, ona je se raširila i mi smo ponosni kad nas neko nazove i kad nas podsjeti u tako dalekim kilometrima. Hvala im na tome. Gospodine Banović, hvala vam lijepo, nastavite ugodno druženje uz Garave iz Vinkovaca. Tko je još, evo, danas je tu, večeras je bio i veleposlanik, spomenimo još goste i svima one koji evo su obilježili i obječili ovo doista veliko slavlje. Pa evo ovako, ja bih se zahvalio prije svega Kroativu, svim prijateljima, svoj moje obitelji, ona je najviše to trpila i na njenim leđima iznešen ta većina tereta, ti moji umorni papiri, dnevni boravak pun papira, prislagivanje sale, velike psovke, male psovke, sve je to moja žena i moja familija trpila. Zahvalio bi se veleposlaniku, predsjedniku Hrvatske turističke zajednice, zahvalio bi se Dragi Bakoviću, predsjedniku DPH Štajer Linz. To je jedina udruga koja je večeras došla, podržala nas ispred svoje udruge. Zahvalio bi se svim gostima iz Hanovera, iz Ciriha, zahvalio bi se svim ljudima dobre volje i pozdravio bi sve Slavonce, sve ljude, pozdravio bi Hrvate diljem svijeta. Hrvati iz Bosne, svi smo mi Hrvati, znači najmanji problem odakle je čovjek ako je on čovjek. Svi smo mi jedno i naše srce tuče za sve, svi za jednog, jedan za sve. Odlično. Sutra je nedjelja, novi dan, sveta misa, mnogi će Hrvati pohititi ovdje Hrvatsku katoličku misiju, evo i mi ćemo Hrvati vidjeti malo kako ima Hrvata, ne samo u Beču, jel tako? Hrvata ima posluda, vezani su u crkvu, pa i ovaj prostor je crkveni prostor. Što će u budućnosti, evo, što očekuje Tkanicu u bližoj i daljoj budućnosti? A već slušajte, naši planovi su mali, ali su veliki. Za početak želimo doći do našeg prostora, da imamo naš biro, da možemo ugostiti naše goste, da imamo našu dvoranu. Ova dvorana je od crkve Svetog Josipa tu u Traunedu i mi je iznajmljujemo i hvala im na tome, izlaze nam u susretu, ali svakog gosta 3 dana dosta, to nije naša doma, naš dom, naša kuća. Imamo planove doći do našeg prostora, planovi jesu veliki, ali nisu nedostižni. Imamo ideje, imamo potporu i imamo omladinu, što je najvažnije. Poštovani gledatelji, evo, zahvaljujući gospodinu Banoviću na ovim prekrasnim i poticajnim riječima, vjerujemo da će mlad put sazrijeti i još ostvarivati bolje rezultate, omasoviti se i da će imati svoj prostor. Gospodine Banović, hvala vam lijepo. Pa evo, hvala i vama gospodine Željko, hvala Kroativu i hvala svim ljudima još jedan put. Inati se Slavonijo, što drugo da kažem? Inati se Slavonijo, s tim ćemo se, poštovani gledatelji, oprostiti od kadrova ovdje iz Linca. Bio je to Žarko Banović, predsjednik Uda Tkanice. Mi u Gornjoj Austriji imamo naših 6 udruga i družimo se i surađujemo na jednom lijepom nivou. Zadnje 2 godine je bila prava borba. Zahvaljujući našim članovima, zahvaljujući Hrvaticama i Hrvatima koji su svojim doprinosima pomogli da očuvamo naše domove, da očuvamo naše udruge, mi se nadamo da će vrijeme koje nam predstoji biti daleko ugodnije, veselije, na zadovoljstvo svima nama. Udruge žive od zabava, udruge žive od druženja, udruge žive od pomaganja jedni drugi. Mi se nadamo i vjerujemo u to da će doći bolja vremena gdje ćemo sa druženjem, suradnjom, pod pomaganjem omogućiti da Hrvatice i Hrvate u Gornjoj Austriji još bolje žive, još bolje surađuju
i vole sebe i svoje domove. Mi s jedne strane, Bogu hvala, imamo svoje prostore u Lincu, u Velsu, u Ridu i još neke manje prostore u nekim manjim udrugama. Dijelom su naše udruge smještene po katoličkim misijama, gdje je izuzetno dobra suradnja. Zadnje dvije godine, neka nam se ne ponove, što se toga tiče, naši prostori su bili prazni, nismo mogli se okupljati, nismo mogli raditi, ali mi smo preživjeli i budućnost će sigurno biti samo bolja. Imali smo određene podrške jer mi imamo izuzetno dobre kontakte. Mi Hrvati Gornje Austrije rado smo i Linca, rado smo i Velsa, rado smo ono gdje živimo. Pomoć je bila, ali ona je naravno samo za priživit, a ne za živit. Postoji jedna premisa, jedan termin koji se okuplja, a to je Hrvati i Hrvatska iznad svega. A ovo sve dole ispod su male, sitne, regionalne podjele i podjelice koje imaju svoj čar. To je raznolikost koju mi trebamo i živimo. Mi nemamo ništa protiv raznolikosti i ni protiv koga drugoga na ovome svijetu, ali nam je najdraže kad smo mi najbolji.